Prošle ljeto kad sam išao iz džamije, pa kad sam bio uredno asfalt dobro, glavni uredno asfalt, a ono pijesak posipan, je bio led, mi stanim na pijesak, sam mi se malo mi se oklizalo noga, a nisam pao, ali sam pao naravno. I plava mi snijeg. Nisam, bilo su 4-5 ljudi, samo bilo. Kad nisam ni kad puta nisam ni ništa. Samo jesam spao ružno. Aha, Ekber! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Evo ovdje se nalazimo pred mesdžidom u selu Mosor u društvu sa Ibrahim Efendijom Hadžićem, penzionisanim imamom iz sela Bardol, kojeg smo malo prije posjetili. Želimo da čujemo i autentičnu priču svjedoka koji je proveo životni i radni vijek u ovome našem popaljenom selu. Nismo mogli da uzmemo izjavu sadašnjeg imama Safet Efendije, koji je aktivan asker u našoj armiji, ali ništa manje neće značiti i kao vjerodostan dokumenat za našu istoriju i poruku svim pokoljenjima da čujemo izjavu uvaženog Ibrahima Efendije. Mi bismo želili da čujemo nešto samo kratko za ovaj puta iz vaših posljednjih saznanja i kontakata o selu Bandol i o jednoj vašoj posjeti i nastojanju da se određene tenzije ratne smire na ovom području u vašem možda razgovoru sa svećenicima u Vučoj Gori. Nešto od toga kratko da nam dadnete za izjavu kao prilog ovoj priči o Bandolu. Bujo. Ne znam odakle bi počeo. Dok smo mi ovdje kao džematlije poslije prija pojavine, poslije prija ove borbe koja je slijedila za selo u Bandu, naš smo za shodno bili da bi napravili jedan dogovor sa našim susjedima katoličkoj vjeroispovijesti, da bi napravili jednu zajedničku sednicu ovako, da bi se malo razgovarali o našem stanju. I to je učinjeno, ali nije urodilo plodom. I moglo se je vidjeti da kroz naš razgovor da nismo jednomišljenici. Moglo se je vidjeti da oni teže drugoj strani. Dok mi, reći bi kao vjerski službenici koji smo bili tamo, ja sam njima, to sam i ranije s tome govorio, podvukao im onu kuransku jednu rečenicu, gdje Allah Dželešanu kaže, jako luna bi jas netihim, male i se piku ljudihim. Govore jezicima ono što srcem ne misli. I kažem da pravi musliman mora biti čist, ko biser, biljur mora biti čist, da ono što god govori jezikom, da to i srcem misli. I sa takvim ponašanjem, mi kao muslimani, takvim ponašanjem, ja računam da ćemo izaći, ako Bog da, na pravi put. Slijedeći Allaha Dželešanu i njegove propise u svom vladanju, u svom ponašanju i tako dalje. Što se tiče, mislim, odlaska moga iz Bandola, ja sam otišten strašno.
ne mogu ni zamisliti ja toga sela i toga džemata, kakav je bio i u kojem sam ja proveo svoj skorom pola vječni život. Dolazeći ovdje, dobili smo svakako novog imama. Ja sam sa tim imamom bio u velikoj smo bili sradnji. Slagali se, sporazumijevali se, dogovarali se, sve do ove katastrofe koja nam se zadesila. I tu je bilo rasulo, on je otišao po vojnu dužnost u armiju, ja sam ostao ovdje, on je ovdje, svom rodnom mjestu, u Mosoru, i evo gdje sam nastavio malo, eto da, istina što tiče džemata, ja sam već u penziji, punih 18 godina, kako sam došao u penziju, redovito obavljam ove dnevne namaze, tako da me rijeda slučaj da me mašin koji namaski vaka da se nekako u džematu, pa evo malo sam uzovim sa djecom da radim, ukoliko mogli nešto učiniti, eto, nastavim to uradim. Inšallah. Hvala Ibrahim efendi, želimo da ga Allah dželešanu sačuva teži iskušenja, ovakvih stradanja naših zajedničkih i da mu podari još zdravlja i života da ovaj posao koji radi, ovaj put od njegove kuće koju je ovdje ispred nas do ovoga sada mesira bude i dalje utaban njegovim posjetama, njegovim predvođenjem džemata, a ova svjedočenja i sva druga neka posluži prvenstveno nama muslimanima, a i svima onima drugima kako treba raditi, zašto se treba boriti i u čemu treba svi da istrajemo do konačne pobjede.